projektom Eko muzej Žumberak turistička zajednica Zagrebačke županije uključena je u 2 milijuna eura vrijedan projekt prekogranične suradnje. Završeno 8. izdanje manifestacije Badofest. DVD Rakovec proslavi 80 godina od osnutka. Izložbom slika obilježena 150. godišnjica rođenja i 80. godišnjica smrti Otona Ivekovića. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Turistička zajednica Zagrebačke županije uključena je u 2 milijuna eura vrijedan projekt prekogranične suradnje, Pronakul. Zagrebačka županija uključila se sa svojim projektom Eko muzej Žumberak, čiji je cilj očuvati i zaštititi kulturno-prirodne resurse Žumberka i promovirati njihove vrijednosti. Projektom Eko muzej Žumberak Zagrebačka županija uključena je u projekt prekogranične suradnje Pronacul. Svrha projekta je očuvati i zaštititi kulturno-prirodne resurse Žumberka i promovirati njihove vrijednosti. Projekt vrijedan 2 milijuna kuna izvršit će se iz prekogranične suradnje i vezan je uz prirodnu i kulturnu baštinu. Vrijednost projekta, kao što smo bili rekli, je 2 milijuna eura, a također sudjelovanje turističke zajednice Zagrebačke županije kao partnera na projektu iznositi će u iznosu od 100.000 eura. Vrlo je važno naglasiti da mi kao jedni prirodni dionici koji će raditi promociju Zagrebačke županije na ovom projektu, znači pokušat ćemo naglasiti sve blagodati vrijednosti koje Zagrebačka županija na čelu sa našom destinacijom koja nije dovoljno iskorištena, Žumberkom ima. Kao uvod u početak projekta predstavljen je promotivni turistički film Discover Žumberak, autorice Ashley Colburn, putem kojeg se posjetiteljima žele približiti sve ljepote i zanimljivosti ovog područja. Žumberak ima sve za gosti u Hrvatskoj, jer ako želiš vidjeti super pogled ili jesti dobro hranu, za mene Žumberak ima sve. Park prirode je područje od 342 km kvadratnih nadomak Zagrebu, tako da svi koji nisu ljudi vidjeli i posjetili ovo područje koje je potpuno ruralno, svakako dodatna promocija koju ste vidjeli na ovom videu poziva da posjetite i da izdvojite jedan dan za istraživanje nepoznatog dijela Zagrebačke županije. Prirodna bogatstva sigurno mogu privući brojne turiste, a prema podacima sustava e-vizitor sve ih je više. Mi kao Zagrebačka županija možemo biti zadovoljni. Evo, sustav e-vizitor u prvih 6 mjeseci 2019. bilježi ukupno dolazaka 55.000. To je 14% više nego u istom razdoblju prošle godine, a bilježimo i porast broja noćenja za 12%. Rezultat je to, vjerujem, ulaganja koja se u dijelu turizma događaju na području Zagrebačke županije. Turistički najposjećeni gradovi u županiji su Velika Gorica, Jastrebarsko, Samobor i Sveta Nedelja. Ovog su vikenda svi putevi vodili u Krapinske Toplice, na 8. izdanje kulturno-zabavne manifestacije Badofest. Veliki četverodnevni tulum pod zvijezdama i ove godine privukao velik broj posjetitelja svih dobnih skupina, jer bilo je tu ponešto za svakoga. Kako je to izgledalo ove godine, otkrite u prilogu. Koncerti, biciklijada, malonogometni turnir, kulinarski kup, dječje predstave. Ovog je vikenda počeo i završio 8. Badofest. Vidim da se lijepo mladi ljudi skupljaju i svake godine sve više ljudi. Ovogodišnji Badofest je odličan, imali smo malo i sreće, poslužilo nas je odlično vrijeme, ali program je zaista odličan. 4 dana, pregršt različitih zabavnih društvenih aktivnosti. Riječ je o kulturno-zabavnoj manifestaciji u spomen na Jakoba Badla, utemeljitelja zdravstvenog turizma u Krapinskim Toplicama. Pa je njemu u čast u petak navečer i na radost svih okupljenih tu zapjevao i mladi akademski pjevač Ivan Jelić. Besame, besame mucho, como si fuera esta noche la última. Osim u dobroj glazbi, uživalo se i u dobroj hrani, i to najboljih zagorskih kuhara. Jedan od glavnih događanja Badofesta je gastro dio, dakle eno gastro događanje, kulinarski kup,
u kojem kuhače ukrštavaju najbolji kuhari našeg u Zagorju. Pratit će ih nadzirati Rene Bakalović i stručni žiri, a tema je spa kuzina. Spa toplice, kizin kuhinja, toplička kuhinja. Ukratko, dakle, nije to potpuno neka hrvatska izmišljotina, odnosno regionalna zagorska, postoje i Francuzi su sve, ali ovdje postoje jako, jako dobre predispozicije da se autohtona zagorska spakizin, ukratko, zdrava i ukusna. Najbrkatiji festival ovog ljeta, Badelfest, još jednom je Krapinske toplice učinio središnjom turističkom destinacijom, u Zagorju, ali i šire. Uistinu me veseli bogatstvo programa i veseli me koliko je dobro prihvaćen prvenstveno među svim stanovnicima općine Krapinske Toplice, ali isto tako prepoznatljiv je među, ja bih rekao, na razini čitave županije, ali i šire. Proteklog vikenda u Rakovcu je obilježen jedan veliki jubilej. Naime, DVD Rakovec proslavio je 80 godina postojanja. Tim povodom vatrogasnom društvu uručeno je novo vatrogasno kombi vozilo. Kod vatrogasnog doma u Rakovcu održana je svečanost obilježavanja 80 godina postojanja istoimenog DVD-a. Među mnogobrojnim gostima i svečanim uzvanicima bili su i župan Željko Kolar i glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković. Pa evo, došao sam noćas ili jutros, rekli bi, ranom zorom ovdje u Rakovec, nakon obavljenog posla dolje na području priobalja. Naravno, sve je dolje posloženo za sada. Imamo nekoliko požara, trenutačno je najveći požar u zgradama Velikoj Gorici i na području Stare Tiskare u Slobodne Dalmacije u Splitu. Znači, nemamo požara otvorenog prostora, ali evo, jednostavno zbog velikih prijatelja ovdje i pravih vatrogasaca koji su ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji, ali ovdje posebno DVD u Rakovec, koji me zaista veže jedno veliko prijateljstvo sa gospodinom Ivicom Glasom i dečkima ovdje iz DVD-a Rakovec. Ovdje vrijedi da u generaciji nema nikoga iz kuće ko nije bio član vatrogasnog društva i ovdje je vatrogasni dom centar svih događanja u Rakovcu i ljudi su stvarno vrlo, vrlo vrijedni, sjajno društvo, puno aktivnosti, puno rada sa mladeži vatrogasnoj i zbog toga velike čestitke za ovih 80 godina uspješnog rada. U sklopu svečanosti podijeljene su zahvalnice i nagrade zaslužnim vatrogascima, a gradonačelnik Klanjca uručio je ključeve novog vozila zapovjedniku DVD-a. Taj ukrašeni poklončić, to je ovo vatrogasno vozilo koje nam je grad Klanjca svog proračuna donirao povodom ove naše obljetnice. Jel? Mi smo ga malo ukrasili, blagoslovili, a sad ga bomo koristili. Ne? I to ne samo mi. Uvijek to znamo dati nekim drugima kojima potrebno nešto otpeljati. Surađujemo sa drugim udrugama i to je to. U DVD u Rakovec trenutačno djeluje 46 temeljnih članova i 12 članova vatrogasne mladeži. U općini Brdovec odvijaju se radovi na dijelu ceste od graničnog prijelaza Harmica prema Zaprešiću. Trenutačno se prva faza radova privodi kraju, a više informacija saznali smo od Igora Markovića, voditelja radova. Radi se o izvanrednom održavanju državne ceste DC225, dužina je 7645 metara. Cijena investicije je blizu 22 miliona. Sad momentalno smo u završetku prve faze u dužini 900 metara koja kreće od graničnog prelaza Harmica pa prema Zaprešiću. Tu smo navukli novi sloj asfalta, pripremamo pješačke staze i izgrađena je oborinska kanalizacija i izrađena nova pješačka staza. U Velikom Taboru izložbom je obilježena 150. godišnjica rođenja i 80. godišnjica smrti slikara Otona Ivekovića. Slike za izložbu posudili su Moderna galerija iz Zagreba, Muzej suvremene umjetnosti i Ministarstvo kulture. Izložba je otvorena do 19. kolovoza ove godine. Ove se godine obilježava 150. godišnjica rođenja i 80. godišnjica smrti Otona Ivekovića, znamenitog hrvatskog slikara i jednog od vlasnika dvora Veliki Tabor, pa se njemu u čast upravo tamo održala izložba njegovih radova. Bilo nam je važno realizirati izložbu jer se ove godine navršilo točno 100 godina od kako je Oton Ivejković kupio Veliki Tabor. Slike za potrebe ove izložbe posudili su Moderna galerija iz Zagreba, Muzej suvremene umjetnosti i Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. Oton Ivejković bio je jedan od najznačajnijih hrvatskih slikara na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće. Jedan je od začetnika hrvatske moderne umjetnosti.
Također, osim što je bio vrlo značajan slikar, bio je istaknuti kulturni javni djelatnik. U njegovom bogatom stvaralačkom opusu, koji čini više od 1000 radova, Veliki Tabor čini zasebnu cjelinu. Upravo je dvor Veliki Tabor, gdje je živio 16 godina, bio nadahnuće za brojna njegova djela. No isto tako, slikar je svu svoju ušteđevinu trošio upravo na održavanje dvorca, što mu je bilo veliko financijsko opterećenje. Oton Iveković umro je u siromaštvu 1939. godine u rodnom Klanjcu. Stigli smo do kraja vijesti. Gledajte nas i sutra u isto vrijeme, a do tada lijep pozdrav!